mi se nalazimo, braći i sestre, ovako istaknuto, podignuto, i nas koji smo voljom Božjom i milošću Svete Trojice stali na njega, obavezuje da kažemo riječ narodu Božijem. Ta riječ svakako mora biti vezana za riječ Božju. Nikako ne smijemo odstupiti od njih, niti načinjati neke teme koje nemaju veze sa riječima Božjim. To Gospod ne dozvoljava i za to blagoslova nema. Zato i mi u ovom trenutku i u ovom danu, oslonivši se na ove riječi koje ste slušali sa većom ili manjom pažnjom, a u svakom slučaju one su riječi Božje. Istina, mi nismo uvijek spremni, niti se mnogi od nas nalaze na takvom nivou svijesti da vjeruju i da ove riječi doživljavaju kao riječi samoga Boga upućene nama, ljudima. A ako je preostalo imalo hrišćanske i crkvene svijesti u nama, to mora biti veliki događaj, veliki doživljaj, veliki trenutak. Veliki Bog, vječni Bog, besmrtni Bog, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja postaje čovjek, počinje i da nam se obraća, braći i sestre, i da nam govori, kako u ono vrijeme svetih apostola, tako i u ovo naše vrijeme, u ovom našem gradu i u ovom realnom trenutku u kome se sad nalazimo, nama se vječni Bog obraća. Obratite pažnju, jer postoji veliki rizik da ove riječi prođu pored nas. Veliki rizik da ptice nebeske, odnosno podnebeske, demoni dođu i da brzo uzmu ove riječi i da nam ih otmu. Što se, nažalost, vrlo često dešava. Ili da padnu na plitko tlo, što znači lijepo je za vrijeme svete liturgije, ambijent hrama to nudi, čim izađemo više ne znamo šta nam je ko Bog govorio. To nije dobro stanje i nije dobra dijagnoza. Ili da zbog mnogo brižja, zbog svih onih obaveza, zakazanih sastanaka ili ko zna čega, ta riječ ostane zagušena i plod ne donese. A koji je plod riječi Božje? Zašto se riječ Božja uopšte sije? Zašto je uopšte izgovorena? I šta treba da izazove? Kakve posljedice? Nije teško odgovoriti na to, braći i sestre. Posljedica treba da bude život vječni. I samo ta riječ, i samo njegova riječ može život vječni da da. Nijedna druga. Vidite i sami, mnoge ljude slušamo, mnogi ljudi govore, ima i pametnijih i mudrijih ljudi, ali njihova riječ ne može da da život vječni. Mnogi su slušali velike ljude, velike mudrace, mnogi su izučavali velike nauke, velike mudrosti, velika znanja sticali, ali onaj glavni ispit nisu mogli da polože i odgovor da daju. Nisu mogli da odole pritisku i provjeri smrti. Niko, braćo i sestre, do samo on, onaj u čijem se domu nalazimo i u čijoj pobjedi i sami učestvujemo ako smo zainteresovani. A evo veliki poziv na tu pobjedu upravo i ovaj hram predstavlja. Hram njegovog vaskrsenja. Ustajanje iz mrtvih. Radi koga? Radi nas. On nikad nije bio mrtav, braći i sestre. To je Bog, vječni Bog. Njemu smrt ne može da pristupi. A on je dopustio da mu priđe. Zašto? Da kad bi i nama prilazila, a prilazi svima, prići će i svakome od nas, nekom danas, nekom sutra, nekom preksutra,
u svakom slučaju, svakome od nas pristupit će smrt, da bi mogla da okusi život vječni koji smo primili. Kako i gdje? U crkvi pravoslavnoj, slušajući riječi života vječnoga, riječi Sina Božijeg, a te riječi su život vječni. I pijući njegovu životvornu, besmrtnu krv i jedući njegovo netruležno, miomirisno, bogočovečansko tijelo. Zato crkva postoji, braće i sestre, zato nam je riječ Božja i darovana. Obratimo još jednom, molimo vas, pažnju na ovaj jedan dio ovog evanđelja. Dakle, ponavljam, ovo su riječi Gospodnje koji nam se obraća sad u ovom trenutku. Zaista vam kažem, zanemarite što sam ja ovdje i što čujete moj glas. To niti sam ja rekao, niti je to od moga glasa. Bog je rekao i Božji glas bruji ovim riječima. Zaista vam kažem, ko moju riječ sluša i vjeruje onome koji me je poslao, misli na Otca nebeskog, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. I mi, braće i sestre, slušajući riječi Božije, riječi života vječnog, pažljivo ih slušajući, usvajajući ih srcem i uloživši trud da živimo po njima, stičemo vječni život. I onda, kad dođe dan da umremo, smrt više ne predstavlja strašilo i užas, nego samo ističe taj život i predstavlja jak kontrast. Prišla je samo da bi skinula zavjesu i da bi se vječni život u potpunosti otkrio. Da jeste tako, danas nam svjedoči jedan veliki svjedok vječnoga života, velikomučenik Artemij, veliki vojnik rimskih careva, i Konstantina, i Konstancija, i Julijana Odstupnika. Davno je on živio, braće i sestre, davno je veliki vojnik bio, davno je bio na poziciji. Šta ga to dovede do današnjih dana, kad više nema ni vojske njegove, ni vojskovođa njegovih, ni protivnika, ni se vode ti ratovi kojima on učestvuje? Što će velikomučenik Artemije danas sa nama? Što će on na ovim freskama? Sigurno se nalazi na nekoj od ovih površina hrama. Šta ga je dovelo? Dovele su ga riječi Boga živog, zato što ih je čuo, zato što ih je usvojio, stekao je vječni život. I danas ovdje u ovom hramu gdje se vječni život svjedoči, on mora biti prisutan da potvrdi tu riječ svojim životom, kao čovjek. I ne samo on. Pogledajte koliko ovdje svjedoči da su ove riječi zaista istinite. A što se ne bismo i mi, braće i sestre, malo zainteresovali, pa ušli u tu družinu? Jer vidite, mi smo ovdje očigledno pozvani, nama su vrata otvorena, a unutra nema sportista, nema manekena, nema naučnika, nema glumaca, nema zvijezda, nego sve svetitelji, sve mučenici, ispovjednici, vječni ljudi i vječna imena. Dakle, čim su nas pozvali, čim su vrata otvorena, znači da i mi možemo. A kako možemo? Da ne bismo fantazirali, da ne bismo praznoslovili, imamo riječ Božju, riječ života vječnog. A onaj život koji ima Otac nebeski, obratite pažnju, imamo i Otca na nebesima, taj život koji on ima, to je vječni život, on ga je dao Sinu, Gospodu našem Isusu Hristu, a on ga je donio nama na zemlju, postavši čovjek. I od tog trenutka, od njegovog čudesnog začeća i voploćenja, vječni život je ponuđen svim ljudima. Pazite, vječni život, braćo i sestre,
Kaže, kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi. I dade mu vlast i da sudi, jer je Sin čovječiji. Sav život koji Otac ima i Sin. A Sin ga je dao nama kako? Kroz crkvu, ne izvan crkve. Izvan crkve postoji životarenje. U crkvi je vječni život. I mi ga upravo primamo učestvujući u liturgijskom životu crkve. Ako nismo zbog toga u crkvi, ako to nije naša potreba, mi ćemo se, braći i sestre, prelastiti, obmanuti i naše pravoslavlje bit će patološko, bit će bolesno, nenormalno. Došao sam u prostor vječnog života, a tražim produžetak od 15 minuta. To je sramota, braći i sestre. To ne smijemo da dozvolimo sebi. Gospod je došao da nam da vječni život, ni manje, ni više. Svima nama i mnogo bi volio da do toga dođe. Zato i mi napravimo par koraka ka vječnosti, jer je vječnost prešla veliki put do nas. Golgotski, Gecimanski koraci, Jerusalimski i oni koji do nadnebesnog prestola vode, gdje sjedi u ovom trenutku Gospod i Bog naš i Spasitelj, a Duhom Svetim koji u crkvi uređuje stvari, mi možemo da se sjedinimo sa njim i sa Otcem Nebeskim. I onda ja, vi, mi i Sveta Trojice, to je život vječni. To je naša Sveta Pravoslavna crkva i zbog toga ovaj čudesni hram, tako da kažemo, panu, nošen silnom ljubavlju i potrebom za našim spasenjem, to jest za vječnim životom. Koga daj Bože, svi mi da se udostojimo zajedno sa našim upokojenim predsima, ukoliko su poštovali riječi Božije i umrli sa pokajanjem, i sa svima onima koji će živjeti, te da bi u Carstvu Nebeskom jednim ustima i jednim srcem pjevali i proslavljali prečasno i veličanstveno ime Božije, Oca i Sina i Svetoga Duha, kome neka je slava i sada, i večeras, i sutra, i u sve dane života našeg, i u beskonačne vjekove. Amin.